ovo je moj baul gdje se ja stavio slike. Volim slaga slike. Sad ću prikaza kako sam nazubao ulicu put makr i stavio rukohvat. To sam ja, ulica put makra, nazubao ulicu i napravio rukohvat ili od 1994. godine. Ico Stipićević. A ovdje sam diza gori kauč iz prizemlja na treći kat priko balkona. Evo, ja sam to sve organizira, pa pomogla su mi brat i susjedi. Sve se može kad se hoće. A ovdje sam, ovdje gdje je kuća Buljanja ispred, kad bi ja dolazio iz potoka, ja ne bi vidio auto koje dolazi iz Makarske. Ja sam ove sve grane ispila. Tako kad iđem iz potoka, ja vidim sad auto koje dolazi u Makarsku i ne more doći do sudara. To je bilo 11.2.2017. godine, Ico Stipićević. Ovo sam ja više radi sebe napravio, a dobro dođe i drugima.